Ovo je možda posljednji Božji poziv koji čuješ. Zastani na trenutak i poslušaj, jer milost koja ti je danas dostupna neće zauvijek ostati otvorena. Postoji nešto što mnogi zaboravljaju. Bog nije dalek, skriven ili nedostupan. On i danas govori. Njegova milost, oprost i nova prilika stoje pred tobom upravo sada. Ako slušate ove riječi, to znači da niste odbačeni, niste zaboravljeni, niste izgubljeni izvan njegova dosega. U knjizi mudrih izreka piše da mudrost viče na ulicama, podiže svoj glas na trgovima. Drugim riječima, Bog ne skriva istinu, On je objavljuje svima. Pitanje nije govori li Bog, nego slušamo li ga. Biblija upozorava na opasnost tvrdog srca. Ljudi često odbacuju opomenu, ismijavaju istinu i biraju živjeti po svome. Ali dolazi trenutak kada posljedice stižu. Ne zato što Bog želi kazniti, nego zato što čovjek uporno odbija njegovu ruku. Najozbiljniji dio ove poruke je da neće uvijek biti vremena. Postoji granica, postoji trenutak kada se vrata zatvaraju, nakon života dolazi sud i tada više nema prilike za promjenu. Ali danas nije taj dan. Danas je dan milosti. Danas još uvijek možeš promijeniti smjer. Nije važno koliko ste daleko otišli, koliko ste puta pogriješili ili koliko ste dugo ignorirali Boga. On vas i dalje poziva. Isus Krist nije došao da osudi svijet, nego da ga spasi. On je uzeo na sebe teret grijeha kako bi ti imao slobodu. Ono što se od tebe traži nije savršenstvo, nego odluka. Odluka da se okreneš, poniziš srce i prihvatiš istinu. Mudrost nije samo znanje o nečemu, to je vještina življenja. To je sposobnost da donosiš ispravne odluke koje vode u život, a ne u propast. Zato nemoj ignorirati ovaj poziv. Ako osjećaš da te ove riječi dotiču, to nije slučajno. To je trenutak, prilika, poziv. Danas možeš započeti iznova. Danas možeš reći, dosta je bilo starog života. Danas možeš odgovoriti na Božji glas, jer sutra nije obećano, ali danas jest. I na kraju izmoli sa mnom ovu kratku molitvu. Bože, od danas odlučujem živjeti samo za Tebe. Pomozi mi da u Isusovo ime u tome ustrajem. Ako se ove riječi odnose na tebe, ostavi nam like ili komentar ispod. A do idućeg videa Bog te blagoslovio.